Tražim stanku u ime Kluba MOST-a u trajanju od 5 minuta. Prvo iz razloga što želimo ukazati na to i zahvaliti vam kao predsjedništvo Sabora što ste nas desetkovali. Naime, podsjetit ću da su saborski zastupnici izabrani od naroda, izabrani određeni broj saborskih zastupnika koji trenutno nisu u prilici nazočiti ovoj sjednici zbog navodnih epidemioloških mjera. Druga stvar kojom ste nas desetkovali je činjenica da ste nam skratili vrijeme koje možemo koristiti za naše govore i izlaganje u ime kluba, dakle, napola ste nam začepili usta. Dakle, prvi razlog zbog kojeg tražimo stanku je ovaj da ukažemo na problem toga da se sažima saborska rasprava. Drugi razlog, naravno, upravo se odnosi na odnošenje ovog zakona. Ovim zakonom stvara se ozračje prave nesigurnosti koje već sada postoji, a trenutno se i potencira. Potencira se na način da se negiraju i preskaču postojeći zakonski propisi, poput primjerice Zakona o ublažavanju i uklanjanju posljedica prirodnih nepogoda. Podsjetit ću da upravo taj zakon govori o seizmičkim uzrocima i potres navodi kao prvu prirodnu nepogodu. On nije iskorišten, nego je kreiran još jedan novi zakon. Mislim da nam naš uvaženi premijer prvo treba objasniti zašto kreiramo nove zakone i objašnjavamo to na način da građani ne mogu na drugačiji način obnoviti svoje domove, zbog čega smo kreirali atmosferu u kojoj se mora donijeti novi zakon. Zašto negiramo postojeće pravne propise? Da bismo uopće mogli raspravljati o tome je li nam ovaj zakon potreban. A drugo pitanje koje ovdje trebamo istaknuti je također, ako nam je ovaj zakon bio potreban, zašto smo preskočili struku i išli po hitnoj proceduri, sve u ime građana, a zapravo zbog vlastitog profiterstva na pragu lokalnih izbora. Smatramo da je ovakvo tumačenje Poslovnika apsolutno neprihvatljivo s obzirom na to da svi izabrani zastupnici imaju svoja mjesta u sabornici koja trenutno zbog zajedničkog dogovora da poštujemo epidemiološke mjere ne koriste u određenom momentu. Dakle, svi se imamo i pravo mijenjati i svi još uvijek imamo u skladu sa Poslovnikom svoje mjesto u sabornici. To što u određenom trenutku ne mogu sjediti na svom mjestu, kolegice zbog dogovora Benčić, se ne može tumačiti vrijeme, na način vrijeme vam je da nam isteklo, se ograničava molim vas naše da pravo. Molim vas da sjednete i da mi ne tumačite Poslovnik, jer Poslovnik je potpuno jasan. Pravo na repliku po raspravi ima svaki klub zastupnika sukladno broju pripadajućih mjesta u sabornici. Dakle, imate dva mjesta u sabornici i imate pravo na dvije replike. I to je jasno kao suza. Tako da vas molim da ne činite to. Pojedinačno mogu raspravljati svi, ali u rotacijama imate uvijek mogućnost imati dva zastupnika ili zastupnice koji mogu pojedinačno govoriti, ali replike mogu biti dvije. To je nešto što smo usuglasili zadnji puta i to je tako. Dakle, prvo bih samo podsjetila kolegicu Benčić da smo mi upravo zbog ovog desetkovanja tražili stanku, na čemu se kolega Tomašević iz njezinog kluba nasmijao nama i rekao da iskorištavamo stanke za nekakve neprimjerene potrebe. A sada bih postavila pitanje uvaženom premijeru. Dakle, mislim da hrvatska javnost prvenstveno zaslužuje znati čemu cijeli ovaj igrokaz u kojem smo svi pristali sudjelovati da ne bismo ostavili građane na vjetrometini, mislim na igrokaz sa zakonom, koji nije bio nužan jer postoji već zakonodavni okvir. Dakle, s jedne strane imali smo tajkunsku ljevicu koja je odlučila svoj program bazirati na tome da kupiš zakon i dobiješ stan i imali smo vas kao panične populiste koji niste pokazali dovoljno integriteta da kažete da postoji zakonodavni okvir. Zahvaljujem, vrijeme je isteklo. Oprostite, bila sam prekinula zbog... Ne, ne, i bilo vam je štopano to vrijeme. Tako dakle, da zašto se ponašate vrijeme kao zakonodavni profiter, to je moje pitanje. Izvolite odgovor. Hvala lijepa zastupnice Selak Raspudić. Niti vidim logike, a niti smisla u vašoj intervenciji, niti u vašem pitanju. I u biti kao da ste prespavali razdoblje od potresa pa do danas. Čuo sam vas u onim izvornim komentarima uoči stanke da je ovo neka hitna procedura. Upravo obrnuto. Imali smo javnu raspravu, imali smo uključene sve zainteresirane, imali smo prvo čitanje i sad imamo drugo čitanje. Vi možda jeste nova u Hrvatskom saboru, ali ovakve elementarne stvari vjerojatno ste uočili. Zakona koji se vi referirate, koji se odnosi na opće elementarne nepogode, jednostavno je nedostatan za razmjere ovakvih šteta.
Dakle, podaci koje sam vam ja danas iznio, koji su opće poznati, ako imate najveći potres u zadnjih 100 godina, 86 milijardi procijenjenih šteta, s onim zakonom ne biste mogli riješiti ništa. Zato i moramo ići na posebni zakon. Hvala. Zahvaljujem. Izvolite, povreda Poslovnika. Povreda Poslovnika, članak 238. Premijer omalovažava saborsku zastupnicu jer je govori da je prespavala cjelokupnu raspravu. Dakle, bila sam itekako prisutna, ono što se događa usred ljeta i što se događa netom nakon ljeta jest u očima naših građana hitna procedura. Ako mislite da postojeći zakonodavni okvir nije dovoljan, onda ga valjda treba popraviti ili smatrate možda da ga je potrebno baciti u smeće. Kolegice Selak Raspudić, neću vam dati opomenu jer još uvijek smatram da ste nova zastupnica. Ovo je bilo čisto kršenje Poslovnika jer ste replicirali, a ne govorili o povredi Poslovnika. Premijer nije povrijedio Poslovnik. Tako da vas molim da ne zloupotrebljavate institut povrede Poslovnika. Dakle, povreda Poslovnika članka 235 prema kojem svaki zastupnik i zastupnica imaju pravo na repliku. Ja sam upravo izgubila pravo na repliku. Svaki zastupnik po Poslovniku ima pravo na repliku. Odborom, vašim odabirom, znači i odlukom da se samo neki zastupnici iz određenog kluba imaju pravo javiti, zapravo ste ovaj Sabor stavili na čekanje i odbili mogućnost svakom zastupnicu i zastupnici da kolegice postavi jednu. Kolegice Peović, ja bih vas molio da se obratite Odboru za Ustav, Poslovnik i politički sustav, da vam dade objašnjenje. U Hrvatskoj je epidemija kao i u cijelome svijetu i iz tog razloga primjenjujemo odredbu članka 293a. Dakle, nije moj hir da ovo radimo, nego tako je propisano Poslovnikom koji je donio Hrvatski sabor. Tražit ćemo, ako smatrate da to nije u skladu sa zakonom, ustavnosti. Možete, je. Uključite se, molim vas samo. Uključena sam, hvala. Predsjedniče Vlade, ovaj zakon je sve u svemu jedna velika laž. Njime oštećeni građani neće dobiti ono čemu se nadaju. U samom zakonu ne propisuju se nikakvi programi, mjera i aktivnosti same obnove. Naprotiv, izričito se kaže da sve što je potrebno da se u samu obnovu uopće krene, propisat će se naknadno. U hodu, u Vladi, točnije u sobičcima, hodnicima i kabinetima vaše Vlade. Još uvijek se pamti kako se planirala sanacija Agrokora u tim istim hodnicima i sobičcima. Planirate li na isti način pristupiti i obnovi grada Zagreba? Građani od toga neće imati nikakvu korist, ali ne sumnjam da će od toga imati korist intimusi Vlade, a vrlo vjerojatno i Milana Bandića. Kako biste shvatili razliku između netransparentnog i preskupog zakrpavanja urušenog grada i urbane cjelovite obnove, dostavit ćemo jedan dokument kojeg podržava i struka. Hvala u njemu vam, je sadržana vizija koju vaš nacrt zakona naprosto kolegice nema. Kolegice Orešković, hvala vam lijepa. Molim vas da se držite vremena. Izvolite, predsjedniče Vlade. Hvala vam lijepa, poštovana zastupnice. Ja se nadam da ste vi čitali zakon. Ja se nadam da kao pravnica znate što to obično rade predstavnička tijela, što radi izvršna vlast. To je onako elementarna abeceda. Pa ja vjerujem da ćete vi malo promisliti i zamisliti kako bi to bilo da mi najbolje ovo sve damo na provedbu Hrvatskom saboru. Čemo to napraviti? Koliko mislite da će trajati ta obnova? 200, 300, 500 godina? Koliko otprilike? Dakle, ja vas molim da tu vašu demagogiju koju koristite, malo smanjite ipak na neki realni okvir izričaja, to će biti korisno za vas, za vaš kredibilitet, za jedan osjećaj za realnost. Jer sve ovo što ste vi govorili o tome da je ovakav zakon koji ovoliko izlazi u susret, gdje država uzima toliko toga na svoja leđa, je zaista bezobrazno kvalificirati kao laž. To vam nije dobro. Hvala vam lijepo. Nećete ništa postići s tim. Izvolite. Povreda Poslovnika, u čemu se sastoji, kolegica Orešković? Trebam li citirati odredbu po kojoj smatram neprimjerenim da predsjednik Vlade jednu zastupnicu oslovljava sa ovakvim kvalifikacijama, optužujući me da sam bezobrazna? Odgovorite na jedno pitanje meni i cjelokupnoj hrvatskoj javnosti. Koliko će trajati obnova grada Zagreba? Kolegice Orešković, ovako. Hvala. Dakle, vi ste rekli da je zakon laž, dakle, rekli ste da netko laže s druge strane. Ja vama nisam dao opomenu. Jel tako?
Pa onda ste dobili odgovor, isto tako nisam dao opomenu jer sam smatrao da je to rasprava. Ona možda je neugodna, ali je rasprava. Velika tako je razlika reći da je jedan dokument molim vas da sjednete, laž sada dobivate opomenu. Izvolite se sjesti. Osobnu razinu i reći da je izvolite osoba bezobrazna. Si kolegice Orešković sjesti i nemojte upadati bez da ste dobili riječ. Molim vas, držite se pravila. Vi ste ti koji se cijelo vrijeme pozivate na pravila i drugima docirate o tome da bi se trebalo držati pravila. Pa vas onda molim da se i vi držite pravila.